Dobar dan, dragi učenici, i dobrodošli u videolekciju iz biologije. Ova videolekcija namijenjena je učenicima 7. razreda, a tema je zaštita tijela bez kralježnjaka. Nakon poučavanja, svatko od vas trebao bi moći objasniti ulogu pokrova tijela bez kralježnjaka, povezati građu pokrova tijela bez kralježnjaka sa životnim uvjetima, te objasniti uzročno-posljedične veze ukazujući na međuovisnost živih bića i njihova okoliša. Za poučavanje pripremite pribor za pisanje te po mogućnosti QR čitač koda. Tijekom videolekcije pratite znakove na prezentaciji jer će vas oni upozoravati na aktivnosti koje se od vas očekuju. Bilo da se od vas očekuje da odgovorite na neko pitanje i odgovor zapišete u svoju bilježnicu, ili da zapišete neki drugi sadržaj u svoju bilježnicu, ili da otvorite određenu poveznicu, bilo da je upišete u svoj web preglednik, ili da skenirate priloženi QR kod, i naravno ovaj znak će vas uvijek upozoriti da je pri tome važno da zaustavite ovaj video zapis. I odmah na početku imam za vas jedan zadatak. U svoj web preglednik upišete priloženu poveznicu ili skenirajte priloženi QR kod. Pogledajte video zapis, te za vrijeme gledanja video zapisa promišljajte koja je najvažnija razlika u pokrovu tijela bez kralježnjaka u odnosu na pokrov tijela većine kralježnjaka, te utječe li pokrov kakav imaju beskralježnjaci na način njihova života. Sada kada ste pogledali video zapis o beskralježnjacima, prisjetite se još jednom što smo u prošloj video lekciji naučili o pokrovu tijela kralježnjaka. Potom se prisjetite što ste vidjeli u videu o beskralježnjacima, promotrite pokrov tijela puža, razmislite o načinu života bez kralježnjaka u odnosu na način života kralježnjaka, te u svoju bilježnicu zapišite ovako jedno veće slovo T i gore iznad stavite uloga pokrova bez kralježnjaka. I zabilježite što jeste uvijek uloga pokrova tijela bez kralježnjaka, poput uloge pokrova tijela kralježnjaka, i što nikada nije uloga pokrova bez kralježnjaka u odnosu na ulogu pokrova nekih kralježnjaka. Pa vjerujem da je bar većina vas zabilježila da pokrov tijela bez kralježnjaka uvijek ima ulogu zaštite njihova tijela. Ako pogledamo recimo primjerice puža, a vjerujem da ste bar nekada puža vidjeli i u prirodi, znači na površini ima ovoga kožu, te ima sluz koja također na određeni način, osim što olakšava kretanje i štiti tijelo, i naravno ima i kučicu. Ono što nikada nije uloga pokrova tijela bez kralježnjaka, za razliku od pokrova tijela nekih kralježnjaka, primjerice psa, a to je znači da sudjeluje u održavanju stalne tjelesne temperature, jer svi bez kralježnjaci imaju promjenjivu tjelesnu temperaturu. I sada ćemo se prisjetiti onog drugog pitanja o kojem ste trebali promišljati dok ste gledali video zapis, a to je utječe li pokrov tijela bez kralježnjaka na način njihova života? Pa naravno, s obzirom da njihov pokrov ne sudjeluje u održavanju stalne tjelesne temperature, odnosno s obzirom da bez kralježnjaci uvijek imaju promjenjivu tjelesnu temperaturu, oni se tijekom zime povlače ili u dublje slojeve tla, znači ili na neki drugi način miruju, za razliku primjerice od ptica i sisavaca koje možemo vidjeti i tijekom najhladnijih zimskih mjeseci kako skakuću po snijegu, jer u stvari temperatura njihova tijela ne ovisi o vanjskoj temperaturi zraka, već je cijelo vrijeme znači stalna. U nastavku video lekcije naučit ćemo kako je zaštićeno tijelo najvažnijih predstavnika iz skupine beskralježnjaka. Za početak ćemo proučiti na koji je način zaštićeno tijelo bodljikaša, pa je vaš zadatak promotriti priloženu sliku ježinca i zvjezdače,
to jest predstavnika bodljikaša, te u svoju bilježnicu opisati na koji je način pokrov njihova tijela povezan s načinom njihova života, te kako je uopće građen taj njihov pokrov tijela. Za vrijeme dok to pišete, zaustavite ovaj video zapis. Ne sumnjam da je većina vas kao važan dio pokrova tijela bodljikaša zapisala njihove bodlje. S obzirom da su bodljikaši, evo primjerice ježinac i zvjezdača, izrazito slabo pokretne životinje, bodlje imaju itekako važnu ulogu prvenstveno u zaštiti od neprijatelja. Kao što vidite na ovoj slici, bodlje imaju i zvjezdače, samo su one u odnosu na bodlje ježinca puno kraće. Ipak za vrijeme dok ste boravili na moru, vjerujem da ste neki od vas vidjeli i ovakve čahure. To su u stvari čahure koje su izgrađene od vapnenih ljuski, pripadaju ježincima i nalaze se znači ispod bodlji. Ta čahura od vapnenca ima prvenstvenu ulogu potpornog sustava, to je daje čvrstoću tijela ježinca, ali svakako je važna i kao dio njegove zaštite s obzirom da se u unutrašnjosti ove čvrste čahure nalaze svi unutarnji organi, te su na taj način oni zaštićeni mehanički od vanjskih utjecaja. Obilježje pokrova tijela člankonožaca upoznat ćemo promatranjem pokrova znači raka, skakavca i pauka, križara. Te ćete znači sada u svojoj bilježnici pokušati zapisati kako je pokrov tijela člankonožica povezan s načinom njihova života i preživljavanja. Pokušajte se prisjetiti gdje to žive člankonožci i koja je najvažnija uloga pokrova njihova tijela. Pa ako ste dobro pogledali, mislim da ste mogli zamijetiti da u stvari člankonošci na površini tijela imaju nekakav čvrsti oklop. Taj oklop je u stvari izgrađen od tvari koja se zove hitin i riječ je o vrlo čvrstoj i nepropusnoj tvari koja u stvari sprečava da se iz njihovog tijela gubi voda, znači s obzirom da je riječ o nepropusnom oklopu, i što je prednost jer omogućava člankonošcima da mogu živjeti na kopnu, jer da nemaju takav pokrov njihovo tijelo bi se isušilo. Iako znamo da rakovi, recimo ova rakovica, žive u vodi, ipak ne trebamo zanemariti da rakovi često puta izađu na obalu, gdje znači borave po obali, hodaju i mogu se zadržati ovoga jako dugo na suncu, te i njima taj hitinski oklop itekako važan, s obzirom da bi za to vrijeme se njihovo tijelo moglo isušiti i oni bi mogli uginuti. Međutim, iako ima tu veliku prednost jer sprečava isušivanje njihova tijela, hitinski oklop ima jedan veliki nedostatak, a to je u stvari to što je on mrtva struktura i za vrijeme dok člankonožac raste, hitinski oklop cijelo vrijeme ostaje iste veličine. Zbog toga se člankonošci moraju povremeno preslačiti, to jest odbaciti stari hitinski oklop i napraviti novi. Za vrijeme dok se preslače, znači oni su u stvari bez oklopa i za to vrijeme su vrlo ranjivi. Iz prvog razloga jer je njihovo tijelo jako mekano, a i drugi razlog je taj što su za to vrijeme jako slabo pokretni jer hitinski oklop osigurava i potporu njihovu tijelu. Ono što je još prednost jeste da su znači taj njihov pokrov je često znači bojom prilagođen okolišu, pa je na taj način ovoj skupini beskralježnjaka osigurana zaštitna obojenost. Zasigurno ste primijetili da su skakavci vrlo često zelene boje, da su rakovi znači boje koja vrlo nalikuje boji tla. I znači također da su i pauci takve boje da se jako dobro uklope u svoj okoliš.
A sada promotrite pokrov tijela gujavice koja je predstavnik kolutičavaca i usporedite pokrov njezina tijela s pokrovom tijela člankonožaca i povežite tako građen pokrov tijela s načinom njezina života i ulogom njezina pokrovnog sustava. Gujavica, za razliku od člankonožaca, nema na površini tijela nikakav čvrsti pokrov, već vidimo da je njena koža tanka, vlažna i znači prokrvljena. Vjerujem da se sjećate da je uloga kože gujavice, znači da preko nje se izmjenjuju plinovi, pa je upravo zbog toga važno da je njezina koža, koja je ujedno i pokrov njezina tijela i služi za zaštitu, građena na taj način da omogućuje difundiranje plinova, kisika i ugljikova dioksida. Upravo zbog takvog građenog pokrova gujavice jako većinu svog života provedu ispod površine zemlje, a kada izađu na kopno jako brzo ponovno se vraćaju u tlo, jer bi se na suncu njihovo tijelo jako lako isušilo, a to bi automatski značilo da se preko suhe kože ne mogu izmjenjivati plinovi, te bi u stvari takva gujavica vrlo brzo uginula. Kada govorimo o pokrovu tijela mekušaca, možemo uočiti razlike i unutar same skupine. Pa sada vas molim da usporedite pokrov tijela puževa, glavonožaca i školjkaša i da uočite koja je najvažnija razlika u građi njihova pokrova. Puževi i školjkaši imaju znači ljušturu koja štiti njihovo tijelo. Puževe prepoznajemo po jednodijelnoj ljušturi koju nazivamo kučica, a znači školjkaše prepoznajemo po dvodijelnoj ljušturi, odnosno školjci. Za razliku od njih, glavonošci, primjerice ova hobotnica, nema nikakvu ljušturu na površini svog tijela. Ljuštura, bilo da je riječ o, znači, o kučici ili o školjci, itekako ima dobru mehaničku zaštitu, a recimo puževi, recimo ovaj puž vinogradnjak, tijekom znači hladnih mjeseci se zatvori u tu svoju kučicu i na taj način prezimi znači hladne zimske dane. Ono što je još prilagodba u njihovom preživljavanju jeste sluz koja se izlučuje na površini tijela. Ona je recimo, osim što je pužu važna za kretanje, naravno ovoga na određeni način i štiti njihovo tijelo. I ono što je još značajno, a osobito za predstavnike iz skupine glavonožaca, to je da imaju sposobnost mijenjanja obojenosti svoga tijela, te se vrlo lako uklapaju u svoj okoliš. Kada govorimo o zaštiti tijela žarnjaka, dovoljno je prisjetiti se njihova imena. Pa vas molim za početak da objasnite podrijetlo naziva žarnjaci. Ne sumnjam da se svi sjećate da su žarnjaci dobili naziv po žarnim stanicama koje se nalaze najvećim brojem u području lovki i smještene su između površinskih stanica. Te žarne stanice sadrže žarnice u kojoj je namotana žarna nit. U trenutku kada znači žarna stanica bude podražena, primjerice na dodir, žarnica eksplodira, izbacuje se žarna nit koja se u stvari zabode ili u plijen ili u neprijatelja i kroz tu žarnu nit se ispusti otrov koji može onda ili paralizirati ili ubiti plijen. I na taj način žarnjaci, osim što osiguravaju hranu, i štite se i od svojih neprijatelja. Spužavi su organizmi koji žive na morskom dnu. Zaštitu njihovom tijelu osiguravaju pokrovne stanice, dakle nemaju posebno građen pokrovni sustav, s obzirom da je riječ o životinjama kod kojih znači još uvijek stanice nisu udružene niti u tkiva. Njihovo tijelo građeno je od tri sloja stanica, znači ovo su bičaste stanice, ameboidne stanice i ovo bi bile te površinske pokrovne stanice koje znači osiguravaju zaštitu njihovom tijelu. Pa vas sada molim da promotrite pažljivo oblik ovih pokrovnih stanica i da povežete njihov oblik sa njihovom ulogom.
Ako promotrimo recimo ove bičaste stanice ili ameboidne, vidimo da su bičaste okrugle, a ameboidne su nepravilnog oblika. Za razliku od njih, pokrovne stanice su pravilnog oblika i jako gusto su složene jedna do druge, jer upravo na taj način omogućavaju zaštitu tijela spužve. I za kraj ćemo reći nešto o zaštiti tijela nametnika. Vaš zadatak je promotriti sliku koja prikazuje dječju glistu koja parazitira u crijevu domaćina i u svojoj bilježnici opisati kako su zaštitu tijela morali razviti nametnici s obzirom na način njihova života. Kako bi preživjeli u probavilu domaćina, nametnici su morali razviti površinski sloj stanica koji štiti od probavnih sokova domaćina, jer bi u protivnom ti probavni sokovi razgradili njihovo tijelo, te naravno ne bi bilo moguće niti njihovo preživljavanje unutar tijela domaćina. I naravno, ostalo nam je još provjeriti što smo naučili ovoj video lekciji. U sljedeća tri zadatka ponudit ću vam tri tvrdnje. Vaš zadatak je za svaku od tih tvrdnji navesti argumente za i argumente protiv te tvrdnje. Nakon što argumentirate zašto je tvrdnja točna, odnosno zašto nije točna, trebate napisati što možete zaključiti na temelju riješenog zadatka. Kada riješite zadatke, zajedno ćemo provjeriti vaše odgovore, a za vrijeme dok ih rješavate, zaustavite ovaj video zapis. Prva tvrdnja glasi: čvrst, nepropusan oklop kukaca velika je prednost u odnosu na sluzavu kožu gujavice. Argument za: da, to je znači prednost, jer kukac, za razliku od gujavice, može boraviti na kopnu, na suncu i neće se isušiti. Argument protiv je taj da u stvari takav oklop sprječava rast kukca, te se kukci povremeno moraju preslačiti, a za to vrijeme su vrlo ranjivi i vrlo izloženi svojim predatorima. Što možete zaključiti na temelju riješenog zadatka? Pa može se zaključiti da u stvari svaka vrsta načinu svog života prilagodila se, znači, odnosno svojim pokrovom se prilagodila načinu svog života. Dakle, kukci koji imaju nepropusni oklop mogu boraviti na kopnu, za razliku od njih gujavice koje nemaju takav oklop, koje se lako isuše, većinu vremena borave ispod površine tla. Druga tvrdnja glasi: puževi s kučicom u značajnoj su prednosti u odnosu na puževe golače. Argument za: jesu, kučica je dobra mehanička zaštita, a kučica je dobra i kao zaštita tijekom hladnih zimskih mjeseci. Argument protiv: takvi puževi moraju na leđima cijelo vrijeme nositi kučicu, te se sporije kreću i naravno troše više energije za kretanje. Što možemo zaključiti? Možemo zaključiti uvijek da su se, znači, životinje na određeni način prilagodile uvjetima u kojima žive, odnosno ako imaju određeni nedostatak, onda su taj nedostatak nadoknadile na neki drugi način kako bi preživjele. Evo recimo primjerice, puž golač se zato brže kreće u odnosu na puža s kučicom. I zadnja tvrdnja glasi: bodlje i vapnene ljušture ježinca primjer su savršene prilagodbe za preživljavanje. Argument za: jesu, bodlje i vapnena ljuštura su jako dobra zaštita od neprijatelja. Međutim, argument protiv: bodlje i vapnena ljuštura otežavaju kretanje, te su zbog toga ježinci vrlo slabo pokretne životinje. Opet možemo zaključiti da su, znači, životinje određene nedostatke nadoknadili sa drugim prilagodbama kako bi preživjeli. Toliko o zaštiti tijela bez kralježnjaka. Srdačan pozdrav do sljedećeg zajedničkog učenja.